Sinoć prvi put u povijesti riječkog HNK izvedena je Hendelova barokna opera Julije Cezar u Egiptu. Nakon 4 sata opera opravdala epitet vizualnog glazbenog spektakla. Bilo je to zaista uživanje za oči i uši. Dramaturgiju i režiju zajednički potpisuju Oliver Frljić i Marin Blažević. Predstava zapravo počinje kao proba, a onda se tijekom prvog čina postepeno glumci uvode u, odnosno pjevači, uvode u glumu. Dodaju se elementi scenografije, elementi kostima, da bismo u drugom činu zapravo vidjeli jedan vizualni spektakl kakav mislim da, zapravo siguran sam da ga u Rijeci još nije bilo u kazalištu. Koristimo video mapping, dakle posebnu tehnologiju koja daje nevjerojatnu živost slikama koje prikazujemo na sceni. U trećem činu vraćamo se ponovo u realnost. Naslovnu ulogu Julija Cezara otpjevala je Dijana Haller, kojoj je ovo bio prvi operni nastup u rodnom gradu. Pripreme su trajale dugo, uzbuđenje je bilo veliko, a preobrazba u muški lik činila se laka. Jako dugo, više od godinu dana, kao prvo za naučiti cijeli muzički tekst i onda naravno i varijacije u da capo arijama koje su tako tipične za barok i tako jako bitne meni. Gradi se spektakl od probe, zapravo u pravu operu i nadam se da će mnogi koji nisu nikad ni čuli jednu baroknu operu doći jednostavno i znati želje vidjeti što to mi zapravo smo tu već skoro dva mjeseca radili. Dijani Haller bio ovo prvi operni nastup pred riječkom publikom, no ne i prva barokna opera. Ja sam već otpijala više naslovnih baroknih uloga, Rinalda, Hendlovog Siroe od Johana von Hasseja i sada evo sljedeće, također Ruggera u Alcini, isto Hendlova opera i sljedeće sezone se priprema velika pripremljena za mene u Stuttgartu, Ariodante, Hendlov. Jučer je obilježen Europski dan opere. Riječka opera ima se s čime pohvaliti i ima svoje mjesto u Europi, kaže Marin Blažević. Mislim da se maknula s margine. To mogu sa punom sigurnošću i uvjerenjem reći, da ono što smo uspjeli u protekle 2 godine će stizati na naplatu, tako kažem, u sezonama pred nama. Od ovog ljeta, od 6. mjeseca, počinjemo snimati kompletne opere za međunarodne izdavače, a to vam je i najbolji znak onda kako se respektira u nekom međunarodnom kontekstu riječka opera. Kad je reč o Hrvatskoj, mislim da nam nema konkurencije. Sinoć su tijekom 4-satne izvedbe otpjevane čak 33 arije, a na sceni je bilo 150 izvođača.